Poštovani gledatelji, dobra večer. Ja sam Hana Lukić i gledate vijesti Mreža TV. U Sisku je održana 15. sjednica Županijske skupštine Sisačko-moslavačke županije. Raspravi o točkama dnevnog reda i ovog puta prethodio je aktualni sat, a većina pitanja vijećnika odnosila su se na tijek obnove na području županije nakon katastrofalnog potresa. Na aktualnom satu 15. sjednice Županijske skupštine Sisačko-moslavačke županije jedno od pitanja vijećnika bilo je vezano uz obnovu zgrade u kojoj je do katastrofalnog potresa bila smještena Sisačka glazbena škola Fran Lotka. To je jedan objekat važan za kulturu, naravno prvenstveno glazbenu kulturu i to djece grada Siska, a i šire. I pa evo, ja bih molio konkretno, ali nekakve detaljnije informacije kao što smo čuli za ova prva dva objekta, pa evo šta će biti i šta se planira i kada možemo očekivati da se pokrene i taj projekat. Govoreći o obnovi te zgrade, župan Ivan Celjak je rekao kako je u tijeku nabava po modelu ključ u ruke. Prijave bi trebale biti otvorene 31. siječnja. Objekt glazbene škole u kojem se glazbena škola nalazila prije potresa mora biti vraćen u prvobitno stanje. U prvobitnom stanju taj objekt je bez međukatnih konstrukcija, što znači da će taj objekt biti koncertna dvorana. I Sisačko-moslavačka županija, grad Sisak, će dobiti reprezentativnu koncertnu dvoranu, a učenici glazbene škole će pohađati nastavu u objektu preko puta parka na adresi Rimska 19. Dakle, to je objekt u kojem je prije potresa bila smještena policija, u kojem je bio istražni zatvor. I za taj objekt prijave za uređenje bit će otvorene 31. siječnja. I učenici glazbene škole će biti zbrinuti, to je otprilike 300 učenika koje će se nalaziti u neposrednoj blizini reprezentativne koncertne dvorane, a objekt u Rimskoj 19, koji je zaista lijep objekt, uredit ćemo i tamo ćemo dodati još sadržaja u kulturi vezano i za udruge s područja kulture. Tamo planiramo galeriju, tako da ćemo u stvari cijeli taj park, cijeli taj potez će biti jedan kulturni centar iz Sisačko-moslavačke županije i naravno grada Siska. Prema javnom pozivu za dostavu ponuda za izradu projekta cjelovite obnove, izvedbu radova i projektantski nadzor zgrade u Rimskoj 19, procijenjena vrijednost nabave je 3,2 milijuna eura bez PDV-a. Kako je navedeno u pozivu županije, konstruktivna obnova tog objekta mora biti gotova do 15. lipnja. Prema javnom pozivu za cjelovitu obnovu zgrade glazbene škole u Sisku, procijenjena vrijednost nabave je 1,1 milijun eura bez PDV-a, a rok završetka konstruktivne obnove također do 15. lipnja. Prošla su gotovo 3 tjedna otkako se u osnovnim školama na području cijele Hrvatske provodi nova organizacija školske kuhinje, to jest pripreme obroka u njima. Provjerili smo kako se ona uspjela organizirati u osnovnim školama na području grada Kutine, koji u svojoj nadležnosti ima 5 osnovnih škola, a koje ukupno pohađa nešto manje od 1700 učenika. Već 3 tjedna mnoge škole i njihovi djelatnici svakodnevno su pred velikim izazovom organizirati novi sustav rada školskih kuhinja po smjernicama koje je donijela hrvatska vlada, a sve kako bi svaki učenik svaki dan imao besplatan obrok, po mogućnosti topli. No škole nemaju iste uvjete da to i provedu, što se pokazalo i u Kutini. Najteža situacija je u našoj osnovnoj školi Mate Lovrak. To je škola koja je stara 230 godina i nema te uvjete koje bi mogli zadovoljiti da pređemo odmah na pripremu toplog obroka za sve učenike. Ravnateljica škole Mate Lovraka istaknula je da se s problemom oko školske kuhinje bore odavno. Imamo nedostatak adekvatnog prostora. Tako da je kuhinja smještena u podrumskim prostorijama i nedostatak blagovanskog prostora. Znači, škola ima blagovaonicu sa 42 sjedeća mjesta, a ovom novom odlukom i novom organizacijom prehrane svakodnevno moramo isporučiti 400 obroka. Što je u ovim, znači, prostornim uvjetima jako teško i organizacijski zahtjevno. Na terenu smo se uvjerili da škola i njeni djelatnici poduzimaju sve kako bi školarcima ponudili što bolji obrok, sukladno uvjetima s kojima trenutno raspolažu. Mi smo organizirali školsku prehranu na način da isporučujemo mliječni obrok. A to je kombinirani obrok, nutritivno obogaćen, ali ga učenici konzumiraju u učionicama.
Spremanje i distribucija tih obroka veliki je izazov za Lovrakove kuhare, ali i ostale djelatnike. Mi smo uvijek spremni na izazove. A ovo je bio veliki izazov. Veliki izazov i tak trudili smo se da si što više olakšamo proces izdavanja jela i to. Najveći izazov nam je distribucija hrane. Uvjeti su takvi kakvi jesu, ali snaći ćemo se, ja ne bi niš drugo rekla. Vrijeme, dan po dan, doći će novi aparati, bit će lakše. Tako da nam je odobreno zapošljavanje još jednog kuhara, a osnivač je odobrio sredstva za opremu školske kuhinje neophodnim strojevima za pripremu i obradu hrane i nedostatku posuđa. Ravnateljica Banda istaknula je da će se jelovnik postupno obogaćivati kako će stizati nova oprema. Ja se nadam da će to biti već od 1. ožujka i nadam se da ćemo uspjeti kao i sve ostale kutinske škole pripremati, servirati, isporučivati mješoviti obrok, a to znači barem 3 dana u tjednu kuhano, a 2 dana mliječno. Sličan omjer obroka imaju u kutinskoj školi Vladimira Vidrića. Naravno da nam nije bilo lako na samom početku, međutim mi već duže vrijeme imamo tim za kvalitetu rada kuhinje. U taj tim su uključeni neke učiteljice, između ostaloga učiteljica koja je i prehrambeni inženjer, i naši kuhari, koji zajednički osmišljavaju jelovnike. Za razliku od škole Lovrak, škola Vidrić ima zadovoljavajuću kuhinju i blagovaonicu, no nemaju dovoljno kuhara. Kojeg smo tražili od ministarstva, još nismo dobili odgovor, neke su škole već dobili pozitivan odgovor, on bi nam olakšao situaciju. Ako bi dobili još jednog djelatnika u kuhinji, stvari bi se mogle još poboljšati. Naravno, jer neke stvari nisu toliko skupe, ali traže puno više posla. Po tom novom sustavu izlazi po novome nekakve otprilike 400 gablica. Da li je to, to je biti 90% toplih, a nekad ubacimo čisto da, za presjeh samo hladne. Tako da je posla u biti duplo više, a sve ostalo isto. Što se tiče ostalih kutinskih osnovnih škola, Stjepana Kefelje, Zvonimira Franka te Banova Jaruga, uvjeti su im zadovoljavajući. Što se tiče kapaciteta kuhnje i blagaone, znači gdje se mogu ti obroci konzumirati od strane učenika možda u 2 ili 3 odmora. Recimo da unatoč svim problemima s kojima su se susreli u kutinskim školama zbog nove organizacije školske prehrane, odgovorne osobe pozdravljaju novi sustav. Ono što je važno i za roditelje i za učenike i za sve nas, veliko hvala Vladi i ministarstvu koji su osigurali ovaj bonus i koji su osigurali da sva djeca jedu besplatno i da jedu jednako. Mi se jedino nadamo da će jednog dana, po mogućnosti što prije, svi kutinski osnovnoškolci imati mogućnost svakog dana dobiti besplatni topli obrok. Međunarodni je dan sjećanja na žrtve holokausta. Tim povodom na glavnom željezničkom kolodvoru gradonačelnik Zagreba Tomislav Tomašević položio je cvijeće pri spomeniku žrtvama holokausta i ustaškog režima. Dana 27. siječnja 1945. godine postrojbe Sovjetske crvene armije oslobodile su područje na kojem se nalazio Auschwitz, najveći nacistički koncentracijski logor za vrijeme Drugog svjetskog rata. Danas se u znak sjećanja na sve žrtve obilježava Međunarodni dan sjećanja na žrtve holokausta. Smatram da je današnji dan izuzetno značajan. Značajan je iz tog razloga jer je to sjećanje na oslobođenje najvećeg logora smrti nacističke Njemačke. Isto tako treba znati da je u tom logoru isto tako stradalo mnogo ljudi iz ovog područja, da je nezavisna država Hrvatska koja je imala svoje rasne zakone i svoje logore smrti ovo slala isto tako i ljude u Auschwitz. Holokaust je iza sebe ostavio trajne posljedice. Računa se da je u njemu ubijeno oko 6 milijuna Židova, odnosno 1/3 svih Židova koji su prije rata živjeli u svijetu. Vijenac kod spomenika žrtvama holokausta i ustaškog režima na glavnom željezničkom kolodvoru u Zagrebu položio je zagrebački gradonačelnik. Ovo je isto tako prilika da se sjetimo svih onih progonjenih Židova, ali isto tako i Srba, i Roma, i Hrvata, koje je proganjao i ubio mnoge od njih nacistički i ustaški režim. Nismo bez veze ovdje danas. Ovdje smo zato što je u travnju
otvoreno ovdje spomenik žrtvama holokausta i ustaškog režima. Kako ne bi mislili da je holokaust samo nešto što se događalo tamo nekim drugima, tamo negdje u drugim zemljama. U Hrvatskoj su isto tako stradali. Gradonačelnik je naglasio kako je grad Zagreb grad tolerancije, jednakih i da ne sudi po nacionalnosti, vjeroispovijesti ili podrijetlu. Primarna zadaća International Holocaust Remembrance, dakle alijanse kojom za nekoliko dana Republika Hrvatska počinje predsjedavati, trebao bi biti upozorenje i upozoravanje da svi preduvjeti koji su u prošlosti vodili prema zločinu holokausta postoje u današnjem svijetu. Poticanje netrpeljivosti i mržnje prema drugačijima, agresivna nacionalistička propaganda koja odriče ljudskost drugima i strah i nebrika tamo gdje bi trebalo stajati suosjećanje. Svi okupljeni su zaključili, iz povijesti valja učiti o zločinima, kako se oni nikada ne bi ponovili. Vrijeme za pregled kratkih vijesti. Na internetskim stranicama općine Lekenik objavljen je godišnji raspored podjele paketa korisnicima zajamčene minimalne naknade koje je osigurala općina Lekenik, kao i vlasnicima nekretnina stradalih u potresu, kategorije oštećenja crvenih i žutih naljepnica u organizaciji Gradskog društva Crvenog križa Sisak. Podjela će se odvijeti istovremeno po objavljenom rasporedu na dva mjesta. Na području općine Lekenik, to je ispred vatrogasnih prostorija iza Hrvatskog doma u Lekeniku, Zagrebačka 66 u vremenu od 9 do 11 sati i to za naselja Lekenik, Dužica, Pešćenica, Donji Gornji Vukojevac, Brežane Lekeničke, Cerije Letovaničko i Poljana Lekenička. Drugo mjesto podjele paketa je vatrogasni dom u Letovaniću istog dana u vremenu od 11.30 do 13 sati za naselja Letovanić, Žažina, Petrovac, Stari Brod, Brkiševina, Šišinec, Stari Farkažić, Pokupsko Vratečko, Letovanski vrh i Palanjik Pokupski. U subotu počinje sezona skijanja na skijalištu Sljeme, čije će staze biti otvorene za građanstvo svaki dan od 9 do 16 sati. Cijene dnevnih karata radnim danom su 9 eura i 29 centi za odrasle i 5 eura i 31 cent za djecu do 15 godina. Subotom, nedjeljom i blagdanima cijene su 13 eura i 27 centi za odrasle, 6 eura i 64 centa za djecu do 15 godina te 9 eura i 29 centi za skijaše iznad 65 godina. Karte se prodaju na blagajnama Crvenog spusta i Bijele livade i putem online prodaje. Na Sljeme građani mogu doći javnim gradskim prijevozom, odnosno autobusom Zeta koji polazi s Mihaljevca i sam žičarom Sljeme. Iako se nalazimo usred zime, pravo je vrijeme za promišljanje o radnoj snazi za nadolazeću turističku sezonu. Nakon Osijeka 40-ak poslodavaca potencijalnim zaposlenicima predstavilo se danas u Bjelovaru na manifestaciji Dani poslova u turizmu. Ulaskom u eurozonu i šengenski prostor možemo očekivati najbolju turističku sezonu u povijesti, rečeno je na Danu poslova u turizmu, manifestaciji koju su u Bjelovaru organizirali Hrvatski zavod za zapošljavanje, resorna ministarstva, te Hrvatska udruga poslodavaca, obrtnička i gospodarska komora. Na ove smo dane poslova u turizmu, primjerice u Bjelovaru je došlo 40 poslodavaca koji nudi preko 9000 radnih mjesta. Tu pozivamo prije svega naše nezaposlene osobe, ali isto tako učenike viših razreda srednje škole, studente i umirovljenike koji žele raditi u sezoni. Smatramo zbog važnosti turističke djelatnosti koja ima inače utjecaj na hrvatsko gospodarstvo, da je ovo vrijeme kada se treba pripremati radna snaga za pripremu turističke sezone. Samim time što imamo ugostiteljski, komercijalno-turistički smjer, dakle mi smo sigurno, naši građani odavde su sigurno poželjna, rekao bih, radna snaga za sve veće hotelijerske lance u Hrvatskoj. Ono što je važno, osim toga da oni pronađu ovdje i svoj posao, a i da poslodavac pronađe radnike. Inače, u Hrvatskoj se trenutno broji 122 tisuće nezaposlenih osoba.
A Hrvatska udruga poslodavaca istaknula je kako za potrebe sezone nedostaje nešto više od 50.000 ljudi. Nama je interes iskazalo negdje oko 10.000 osoba koji žele raditi u sezonu. Govorimo o nezaposlenim osobama. Jedan dio kontingenta će se povući, kao što sam rekao, iz učenika viših razreda osnovnih škola, i umirovljenika i ovih studenata. Međutim, dobar dio će se naravno trebati uvesti radne snage. Postavlja se i pitanje prekvalifikacije nezaposlenih osoba. Na tržištu rada u Hrvatskoj ima niz utjecaja. S jedne strane imamo bruto društveni proizvod, rast gospodarski rast. Vi morate znati da je se pojačalo i zapošljavanje i u slavonskim županijama. Iz tog razloga imamo i manji broj nezaposlenih osoba, tako da je taj kontingent se smanjio. Hrvatski zavod za zapošljavanje ulaže velika sredstva u obrazovanje nezaposlenih osoba za turistička zanimanja. To je negdje na razini oko 10.000 u proteklim razdobljima. Treba reći kako se sezoncima nude i više nego pristojne plaće. Tako se, primjerice, početna plaća u pomoćnim zanimanjima kreće od 900 do 1000 eura, dok šefovi kuhinja i druge voditeljske pozicije dosežu iznos od 1500 eura. Na crkvi Svetog Nikole i kapeli Svetog Duha u Jastrebarskom započeli su radovi. Novcem iz europskih fondova tako će potpuno obnovljene, nakon što su u potresu oštećene, biti dvije građevine, izrazito bitne za stanovnike tog kraja, ali i ostale ljubitelje sakralne baštine. Započeli su radovi na obnovi crkve Svetog Nikole i kapele Svetog Duha u Jastrebarskom. Naime, novcem iz europskih fondova crkva i kapela bit će obnovljene u cijelosti. Ovo je dio konstruktivne sanacije, odnosno od potresa. Sanacija koji su potresi, oni se vode kao petrinski takozvani potresi, znamo i sami krajem 2020. godine, premda je crkva oštećena i onom, možemo reći, uvjetno zagrebačkom potresu u ožujku 2020. godine. Projekt je započeo zapravo potpisivanjem ugovora 8. lipnja 2021. godine, kada je Ministarstvo kulture i medija naše domovine sa župom potpisala ugovor za obnovu i, kažem, župne crkve i kapele Svetog Duha. Vrijednost projekta preko 2 milijuna eura. Prvi korak prije samog početka radova bila je izrada projektno-tehničke dokumentacije temeljem koje su krajem prošle godine raspisane i nabave za odabir izvođača radova. Izrada projektne dokumentacije bila je kompleksna jer su u potresu oštećeni i zidni oslici koji su vrlo vrijedni. Ono što je zanimljivo da baš netom prije pandemije su otkriveni ti zidni, vrijedni zidni oslici. Vele konzervatorski odjel u Zagrebu, jedno od najvrijednijih sačuvanih baroknih oslika u ovom dijelu Europe, jasno da podrazumijeva se Hrvatske. A problem je sa tim deponiranjem umjetnina. Recimo, dosta je stradalo kor, odnosno krovište u župnoj crkvi, pa kako bi onda mogli postaviti skelu, kako bi mogli raditi radnici na visinama, bilo je potrebno demontirati, onda jasno i deponirati orgulje. Radovi su u tijeku, a njima će obnovljena biti konstrukcija crkve i kapele te unutrašnji i vanjski zidovi. Umjetnine iz crkve, kao i orgulje, bit će vraćene na staro mjesto. A kraj radova... Rekli su da sam optimist, zato što je sam, možemo reći, rok fonda Europske unije, fonda solidarnosti, kraj mjeseca travnja, odnosno svibanj, tako da bi se, ja se nadam, negdje lipanj već mogli vratiti u crkvu. Kapela Svetog Duha datira iz 14. stoljeća. Ona je u potresu, ali i zbog starosti poprimila veća oštećenja od crkve, no i ona će ubrzo zasjati u novom ruhu. Kapela je nešto starija, kažem, neki spisi već govore o postojanju nje u 14. stoljeću. Ona je zaista jedan dragulj našega grada, međutim problem je njezin sam položaj. Nju je dosta potres, već je prije ona bila u teškom stanju, nju je potres dosta protresao, ali samim tim je problem što mnogi šleperi, one na glavnoj cesti, promet, onda sve te trešnje uzrokuju još veće pukotine, pa onda jasno, zub vremena, kiše i tome slično, tako da su unutra već, kažem, također i maknute deponirane umjetnine, također je zamijenjene nekakve grede, skela je postavljena unutra i sad iščekujemo te, možemo reći, radove vezane uz konstrukcijsku obnovu. Jaskanci tako jedva čekaju završetak radova, a tome se veseli i sam župnik.
Diljem Hrvatske u tijeku je obilježavanje 18. noći muzeja. Ljubitelji muzejske umjetnosti imaju priliku razgledati muzejske zbirke i postave, izložbe, ali i brojne edukativne i zabavne sadržaje. Slogan ovogodišnje manifestacije glasi: muzeji su važni, a mi donosimo pregled događanja u brojnim zagrebačkim, ali i ostalim muzejima. Muzeji diljem Hrvatske otvorili su svoja vrata povodom manifestacije Noć muzeja, najznačajnije manifestacije hrvatskih muzeja. Ovogodišnja je tema Muzeji su važni, a diljem zemlje u pripremi su bogati programi za različitu muzejsku publiku. Ljubitelji muzejske umjetnosti imaju priliku razgledati muzejske zbirke i postave, izložbe, ali i brojne edukativne i zabavne sadržaje. Bogat program pripremio je Etnografski muzej u Zagrebu, u čijem je prostoru postavljeno nekoliko izložbi. Zapravo nekako smo ove punoljetnost Noći muzeja odlučili otvoriti ovdje u našim prostorima, gdje imamo jednu izložbu Lica gladi, koja upravo na neki način direktno objašnjava zašto su muzeji moćni. Zato što stvaraju različite interakcije s publikom, oni obrazuju, educiraju, a naravno i ozbiljne sadržaje mogu nekako predočiti javnosti i na zabavan način. Naš muzej je upravo poznat po tome što njeguje međusektorsku suradnju. Evo ga, u ovom projektu smo se zaista povezali sa brojnim dionicima iz područja zdravstva, nastojeći apelirati i na zdrave navike, ne samo prehrambene, već eto i one koje se tiču aktivnosti. Svoja vrata otvorio je i Muzej grada Zagreba, gdje je postavljena izložba posvećena fotografu Ivanu Štandlu. Izložba naziva Ivan Štandl, zagrebački fotograf, nastala je u suradnji s Hrvatskom akademijom znanosti i umjetnosti i Muzejom za umjetnost i obrt. Organizirana je povodom 190. obljetnice Štandlova rođenja i 125. obljetnice smrti, a riječ je o prvoj monografskoj izložbi ovoga majstora fotografije. U hrvatskoj sredini stekao je zasluge zbog dugovječnosti djelovanja, kompleksa opusa i mnogih nagrada. Ivan Štandl bio je zagrebački fotograf koji je došao iz Češke. Rođen je u Pragu 1832. godine, a sredinom 1864. nastanio se trajno u Zagrebu i vodio je atelje sve do svoje smrti 1897. godine. A tu je i izložba Zege potres Halo 193. Izložba ima važan cilj, a to je svim posjetiteljima olakšati pojavu potresa, objasniti im zašto i kako se događa, te kako se pripremiti za njega. Imamo simulator potresa na koji će svi posjetitelji moći staviti svoj mobilni uređaj, a prije toga skenirati besplatnu aplikaciju koja se zove Vibrometer i mogu, znači mehanički se poteže ova ploča gore i pušta i mjeri se kolika je magnituda potresa na samom simulatoru, a simulator je napravljen tako da simulira magnitudu zagrebačkog potresa. Ljubitelji umjetnosti neće zaobići ni galeriju Klovićevi dvori i izložbu Umjetnička zbirka biskupa Đure Kokše Pečat vjere, trag umjetnosti, na kojoj se predstavlja ova bogata i značajna kolekcija. Pa izložba predstavlja i biskupa Kokšu kao osobu, s obzirom da je izložba inicirana u 100. obljetnici njegova rođenja, a osim njega zapravo fokus je na njegovoj umjetničkoj zbirci koju je sakupljao punih 5 desetljeća, što u Rimu, što u Hrvatskoj, i zapravo donosi jedan presjek cijele te njegove zbirke koja se sastoji i od starih majstora, inozemnih umjetnika 20. stoljeća, domaćih umjetnika 20. stoljeća, pa sve do hrvatske naivne umjetnosti. Manifestacija traje do 1 sat iza ponoći, stoga ne prepustite priliku besplatno razgledati muzejske postave i brojne izložbe diljem zemlje. Bilo ovo sve u današnjim vijestima. Večeras u 20 sati i 5 minuta pogledajte emisiju Kreatori istine. Sada je vrijeme za prognozu vremena. Želim vam ugodan ostatak dana uz naš program.